Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Večeras je naša glavna tema žene nekada. I danas poslije toga govorimo o utjecaju medija na djecu te o diskriminaciji osoba sa psihičkim smetnjama. Žene nekada i danas, naša su prva tema. U goste smo pozvali docenticu, doktoricu znanosti Mariju Boban s Pravnog fakulteta u Splitu. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala najljepša na pozivu. Zapravo, povod za obradu ove teme je vaše nedavno predavanje povodom Međunarodnog dana žena upravo na ovu temu. Imali ste jednu zanimljivu prezentaciju, jedno predavanje gdje ste se zapravo osvrnuli na položaj žena još od početaka nekoliko tisuća godina unazad pa sve do danas. Pa evo malo našim gledateljima da ih uputimo kako je to izgledalo i na što ste zapravo stavili fokus. Evo, ja bih najprije pohvalila da ta inicijativa nije došla zapravo od mene, već od Gradske knjižnice grada Solina i naravno Povjerenstva za ravnopravnost spolova. Nadalje, akciju naše predavanje podržao je gradonačelnik i dogradonačelnik grada Solina, znači gospodin Ninčević i gospodin Rakušić, koji su svim ženama prigodno tada poklonili ruže. Evo, prikladno, da. Prikladno jer se je radilo o danu žena, ali nimalo jednostavno, budući da nije moja svojstvena tema istraživanje povijesti, da pače više informacijska sigurnost, ekonomija, tako da sam taj zadatak shvatila krajnje ozbiljno, pomalo i detaljno, ali evo, prema reakcijama prisutnih, mislim da sam postigla cilj. Od stare Mezopotamije, od prve žene koja je bila astrofizičarka, što je i danas rijetkost da imamo žene u takvom polju, da se bavila astronomijom i praktično filozofijom života. Zvali su je ukras neba. Pa do današnjih žena kakve poznajemo i naravno svijeta koji nas okružuje, dugi put. Da li se mijenjalo? Uvelike se mijenjalo. Već i u današnjem svijetu kažemo da ne bi trebao postojati zakon o ravnopravnosti spolova da smo je postigli. Prema tome, kad gledamo taj povijesni razvoj, tu povijesnu borbu na neki način za pravo glasa, zatim za radna prava, vjerujem da to je nešto što kontinuirano traje. Međutim, ne bih rekla da je to borba spolova. Upravo suprotno. Mislim da je tu upravo jedna prirodna borba žene da se ostvari. Da li se ona ostvaruje kroz obitelj ili karijeru, to je pitanje osobnog izbora. I u krajnjem slučaju pitanje sreće i osobnog zadovoljstva. Međutim, ono što mislim da smo ciljano kroz svu tu povijest htjeli, jest upravo pravo izbora. Znači, ja bih svela sve to što smo recimo detaljno tamo preveli na pravo na izbor. Da vi imate priliku izabrati svoj put. Da, kroz povijest je zanimljivo gledati primjere Atena, Sparta, nekako isto razdoblje, a potpuno drugačija ženska prava, pa i nešto recentnije u Dalmaciji. Prilično ste pažnje dali Dalmaciji, čini mi se da je to nekako i najzanimljivije. To je ipak neko područje naše, pa volimo zaviriti u prošlost, vidjeti kako je nekada bilo ženama. Evo, ja bih spomenula samo na početku Atenu i Spartu, jer su isto vrijeme, isto doba. Znači, Atena, žena koja ima Kiriosa, oca ili skrbnika, zatvorena je u četiri zida u vlastitom dvorištu, nema pravo izlaza, nema pravo uopće glasa. U Sparti istovremeno, u istom vremenskom razdoblju imate ženu koja je cijenjena, koja je majka, hraniteljica, koja se razvija i u psihičkom i u fizičkom smislu. Znači, djevojčice i dječaci su se razvijali potpuno jednako. Ono što bih razlikovala je rani i kasni srednji vijek. Jer kroz te nekakve borbe spolova na neki način žene su se nastojale istaknuti. Međutim, što se dogodilo? U ranom srednjem vijeku u Dalmaciji žene i muškarci su, odnosno dječaci i curice, bili ravnopravni, već i kod nasljeđivanja. U kasnom srednjem vijeku to se gubi. Pa evo, od mjesta do mjesta, mislim da i danas postoje običaj što su dobijale žene, zvali su ih dotarice, one koje su imale nasljedstva, imali ste one koje ste još morali plaćati miraz da bi se udala. Znači, tu imate od običajnog prava mjesta pa do nekako senskih uskoka, dakle, senjanke su bile bogate pa su ih toga i otimali. Otimali su ih radi miraza koji se uplaćivao prilikom sklapanja braka. Žene u Slavoniji pak su bile kroz svjetske ratove, primjerice žene hraniteljice, nositeljice imanja, znači one koje su praktično vodile cijelo gospodarstvo.
Međimurje je bilo daleko naprednije od svih ostalih, nekako je bliže tom sjeveru, tako da su žene tu oduvijek imale i pravo glasa i pravo nastupanja u javnom životu. Da, razlike su bile i onda prisutne s obzirom na različiti teritorij položaja, tako je nekako i danas, ako gledamo samo Hrvatsku, a posebno neke druge primjere svjetske, da se ne uspoređujemo s Afrikom, Azijom ili slično, evo, palo mi na pamet, i mi u danas, kada govorimo o ženskom poduzetništvu, primjerice, uvijek govorimo da žene nemaju dovoljno kapitala, nemaju nekretnine, još uvijek je negdje običaj da žena neće nešto ni naslijediti, da će prepustiti braći. Tako da imamo mi tu još relikata prošlosti. Što mislim da je još rekla? Uvijek problem ekonomske ovisnosti. Mm-hmm. Žene koje se ne razviju ili nisu ekonomski neovisne, nažalost, i kod pitanja nasilja nad ženama, ostaju zatvorene u tom začaranom krugu. Jer vi da biste bili samostalni, morate imati ili stupanj obrazovanja ili nekakvu vlastitu nepokretnu i pokretnu imovinu. Sad je pitanje naravno i obitelji i pravila i nekakvog mjesta gdje ste se rodili. Jer, pazite, još uvijek imate dijelove svijeta, da sad ne nabrajamo zemlje, ali mislim da znate o čemu govorim, gdje žena nema pravo ni pokazati lice u javnosti, niti pravo na obrazovanje, niti na opismenjavanje. Pa onda da ne govorimo o nekim većim pravima. Nekako sjeverna polutka, ako gledamo i kartu svijeta, je daleko razvijenija od južne. Bilo u ekonomskom smislu, bilo u svakom pogledu, pa evo u pogledu prava žena. Da, neki će reći da je tako i inače. Uvijek se uzima za primjer Italija, sjever je napredniji, jug. Neki će to reći i za Hrvatsku, ali nećemo ići tako daleko. Što vi kažete na današnju podjelu uloge muškarca i žena u obitelji, u društvu? O tome se puno priča, koliko su žene ravnopravne danas, preuzimaju li muškarci neke uloge koje prije nisu. Što vam se čini? Vjerujem da je uvijek pogreška dijeliti. Znači, kad god dijelimo, automatski imamo određene razlike. Mi odgajamo. Ne društvo, iako pokušava, ne mediji, iako imaju veliki udio, ali mi odgajamo svoju djecu. Ja odgajam svoju kćer, svatko odgaja na kraju krajeva svog sina ili svoju kćer na način na koji je vjerojatno vidi u budućnosti. Što je problem? Ponavljanje obrazaca, ponavljanje nekakvih pogreški koje sustavno se na neki način stavljaju da je žena ne može biti u području informatike. Evo primjerice, i meni je problem kad dolazim na skupove, uglavnom u polju kojim se ja bavim, informacijske tehnologije, informacijska znanost, uglavnom su muškarci. I još uvijek je nekako čuđenje kada vas vide. Vjerujte mi da da. Dakle, uvijek je anegdota kad sam došla na simpoziv prije par godina, dakle nije bio u Hrvatskoj, to moram istaknuti, to je najznačajniji dio. Znači, zamijenili su me za hostesu, pitali su kad dolazi doktorica Boban. Ja sam to pretvorila u šalu, jer pazite, skandali ili takve stvari na kraju krajeva nisu dobrodošli. Ja sam rekla da sam tu i mogu li početi. Znači, meni je to u krajnjem slučaju bilo je simpatično, ali ljudi nekako razvijaju stereotipe. I mislim da uvelike saznate o osobi već tako kod prvih nekakvih razgovora. Da li je neko sklon predrasudama i tko je žena ili što je žena. Nije lako biti žena, ali nije bilo lako biti ni muškarac kroz povijest. I na njima je bio teret. Morali su odgajati djecu, morali su zarađivati. Znači, imate tu cijeli niz moranja gdje mi uvijek nekako kažemo ženama, ali muškarcima je bio težak taj put. Da li je danas lako obitelji kad praktično vi da želite da jedno od roditelja bude kod kuće? Ne može, jer je ekonomska situacija u državi kakva jest. Ne možemo se posvetiti dovoljno djeci, budući da neprestano trčimo iz dana u dan za novim poslovima, za novim mogućnostima, kraju krajeva, i da radite jedan posao danas teško da biste mogli sebi priuštiti ništa više od neke čiste egzistencije. Da, neki kažu da danas muškarcima još teže. Prije su barem znali što je ono što moraju. Danas su se nekako pogubili uz ono što su nekada morali i danas još moraju biti i brižni očevi, i sudjelovati u kućanstvu, pa da se neki baš dobro i ne snalaze u tome. A žene da s druge strane su sve nekako preuzele. Ali uvijek kažemo da su muškarci najbolji kuhari. Evo. Znači, nema tih podjela. Ukoliko su oni najbolji kuhari na svijetu i najčešće čujete da su izvrsni u tome, znači ta podjela već na kuhinju da je ženi, kako bi rekli Dalmatinci, ponekad ženi je mjesto za špakerom ili špaherom, kako ćemo mi to reći ovako u dijalektu, što je smiješno. Znači, izvrsni ste onome čemu se posvetite. Izvrsni ste onome što učite i najbolji ste onome što volite. Evo, to je nekako, ja mislim, najjednostavnije rečeno.
Već ste mi možda odgovorili na moje sljedeće pitanje. Jeste li kada osjetili diskriminaciju na svojoj koži zato što ste žena, da netko misli da manje vrijedite, manje znate, da nećete nešto dovoljno dobro napraviti ili jednako dobro kao muškarac? Vjerujem da svi smo ponekad bili u toj situaciji i da nisam, vjerujem da bih sigurno slagala, ali pitanje je samo kako ćete vi to prihvatiti. Meni je uvijek kad mi neko kaže da nešto ne mogu, dodatan poticaj. Kad mi kažete da je nešto teško ili nemoguće, ja se tek tad posvetim. To je na dalmatinski dišpet, mislim, koji je ovako svojstven upravo i za žene i muškarce u Dalmaciji. Kad kažemo za diskriminaciju, onda kažem, postoje činjenični pokazatelji da su žene manje plaćene, ali zbog čega? Imamo niz problema u obiteljskom zakonu u smislu zaštite prava kad odete na porodilni i tako dalje. Znači, žene u pravilu na neki način odlaskom sa tržišta rada na 6 mjeseci ili godinu dana, već na porodilni, gube tu godinu ili dvije već kod napredovanja. Ne kažem da gube u smislu bilo čega osim financijskih nekakvih pokazatelja. Meni je osobno to bilo najljepše doba u mom životu, znači rođenje djeteta, nije vam to toliko ni važno. Ali isto tako ne bih rekla da osuđujem bilo koga ko recimo ima drugačiji put, koji je posvećen karijeri, ne obitelji. S druge strane, ne bih rekla ni da je stereotip da neko mora imati karijeru. Znači, da ja sad dođem vama u emisiju, pričam kako sam magistrirala, doktorirala, to je moj put. To ne mora biti put nikog drugog. Svaka osoba, i žena i muškarac, može se vidjeti, dakle, na određenoj poziciji i biti sretan. I mislim da je najteže od svega toga odabrati svoj put. Znači, ne da nam neko drugi odabere, na tragu vašeg pitanja, da li ja moram biti to i da li me neko diskriminira, nego da se izborimo za svoje mjesto pod suncem. Da, spomenuli ste da imate kćerku. Kako nju odgajate? Evo malo privatno pitanje osobno, ali je li pričate o tome? Ste kad možda uočili da i među današnjom mladosti ima takvih nekakvih podjela i da se curice pokušava staviti u jedan kalup? Što još govorite uvijek, na ovu uvijek, temu? Da, i jako je teško, imam djecu oba spola. Znači, uvijek je podjela i ima tu komentara, ali ja sam muško, ali nikad nije rekla ja sam žensko, znači u tom smislu. Znači, sin se ponekad buni, ali kod mene podjela. Svatko ima svoju sobu, svatko ima svoje zadatke. Ne kažem da sam sad nekakav bić Božji, nekakav Atila, kako oni mene znaju onako u šali prozvati. Međutim, jako je bitno naučiti da su odgovorni prema svom životu. Znači, jednog dana će biti samostalni. Bez obzira jeste li muškarac ili žena, vi ćete se naći u svom okruženju. Pa morate imati određene vještine kako biste samostalno živjeli. Znači, ja to uopće ne gledam na način da je to muško ili žensko, nego čisto da razumije i da zna. Ali još uvijek imamo priču da će prije kćer neke stvari obaviti i da će on čekati da ona dođe kući pa da oni to nekako zajedno obave. Ali ona je izrazito napredna i evo, vjerujem da svi su nekako ponosni na svoju djecu, pa tako evo i ja. Uistinu djeca brže sazrijevaju i cure danas su puno nekako naprednije u svojim razmišljanjima i općenito djeca. Ja imam dojam da ponekad me uči većini stvari, jer čitaju, zatim gledaju YouTube videa, prate strane kanale. Znači, našli smo se u jednom trenutku da raspravljamo o američkoj politici. Da. Kad su bili američki izbori, ja ne znam da smo mi uopće pratili u takvim nekakvim tinejdžerskim godinama bilo što osim crtića, možda sapunica ili nečeg slično. Znači, njihovi interesi su različiti, ali to i jest opasnost. Jer roditelji moraju biti u skladu sa takvim razvojem. I teško je pratiti sve te tehnologije u nekom smislu i dati im prave nekakve vrijednosti. Mislim da je to najteže. Znači, kako djeci danas ugraditi vrijednosti koje su u principu kvalitetne, a ne da im se nameću putem medija, putem nekakvih stereotipa. I ono što mene najviše ljuti jest upravo ta prisutnost nasilja na televiziji, u medijima, na naslovnicama, od, ne znam, terorizma pa do nasilja nad ženama, muškarcima, slike iz Sirije ili ne znam čega, što se stavlja u prvi plan, a pozitivnih vijesti apsolutno nemate. Da, voljela bih da pogledamo sada prilog o jednom događaju isto povodom Međunarodnog dana žena. Udruga za promicanje znanosti i umjetnosti Aurora je baš imala sličnu temu 90-60-90. Mislim da i naši gledatelji znaju otprilike na što je nekako bio naglasak, taj fizički aspekt ravnopravnosti i izloženost žena brojnim stereotipima po tom pitanju. Pogledamo zajedno prilog.
Video esej koji propitkuje tematiziranje ženskih proporcija 90-60-90 tematizira se položaj žene u medijima, poglavito u marketinške svrhe. I kako sam na internetu puno istraživala, ja sam zaprepastila nad podatkom da je više od 90% žena u svijetu mrzi svoje tijelo. To je stvarno strašna brojka. I baš sam se začudila, mislim da stvarno puno žena je danas, pogotovo mlade djevojke koje stasaju, da su jako opterećene sa tim što mediji prezentiraju. I one žele biti, svi, pa pogledajte, svi žele biti danas Kim Kardashian, niko ih ne uči da postane osobe. I da postane individualne osobe i da su najljepše tada kad bude autentične, kad bude one same originalne, kakve jesu. I vi, najviše što vidite žene što daje, one ne daju, one se ne pohvaljuju sa uspjehom, one se pohvaljuju samo kako izgledaju, kako su nešminka, kako su obučene. Mislim, da se razumemo, treba je brinuti o svom tijelu, to je ipak hram naše duše, ali toliko biti, to je već bolest. Kad vi toliko više samo ulažete samo u tijelo, šminku, odjeću i tako, a ne u svoje emocije, u svoju duhovnost, svoj intelekt. Udruga za promicanje znanosti i umjetnosti u Splitu, organizator ovog okruglog stola, djeluje već 5 godina i promiče mlade umjetnike i znanstvenike. Svako 2 ili 3 mjeseca mi pripremimo po jednu tribinu ili jedan okrugli stol koji je vezan upravo za promicanje tih mladih ljudi, da im damo šansu da dobiju svoj prvi nastup, što bi rekli. I tako je mlada naša režiserka, gospođa Andrejka, prošli put imala prvi nastup kroz Srce žene, a večeras je napravila jedan mali esej vezan za temu 90-60-90. Tako da je to vrlo interesantna tema, s obzirom da se u 21. stoljeću još uvijek nalazimo i nailazimo na probleme spolnog, razlike u spolnosti, što znači muškarac i žena, što proizlazi iz socijalizacije, znači određenog društva. Borba za ravnopravnost žena se vodi i u daleko razvijenim zemljama od Hrvatske. I mi počinjamo danas večeras upravo temu koju ja radim, to je jučer, danas, sutra, žena kroz jučer, danas, sutra, gdje upravo sa tim dodjelom tom Oscara počinjamo, gdje su Meryl Streep i ostale glumice ustale i odale počast, znači borba žena samo za ravnopravnost u smislu da možemo raditi, da budemo jednako plaćeni. Znači ona mora biti i domaćica i majka i radnica, ljubavnica, služav kako hoćete, a prvo prije svega je majka, to je najvažnija uloga žene, jer obitelj i djeca, to je najvažnija spona današnjeg društva i smatram da je, kao tako od nje se puno traži. Ali je činjenica da ona ima pravo na rad i na život i da bude jednako vrednovana kao muškarac. Problem počinje u ranom djetinjstvu, kada se već pri odgoju rade razlike, ističe na Daljanski, što posebno dolazi do izražaja u Dalmaciji. Profesorice Boban, moramo se nakratko barem zaustaviti na ovoj temi, to je nekoj opterećenosti izgledom i za muškarci i za žene danas, ali čini mi se da ipak još uvijek i kozmetička i razne industrije ipak više zarađuju na ženama i da neki brojni standardi se nameću i da tome nikako kraja. Znamo i u slučaju žena u politici da često se više gleda kako su se odjenule nego ono što su rekle taj dan, primjerice u Saboru. Evo, u istinu je tako i imamo niz primjera. Najnoviji je moja prijateljica, ako smijem, Ivana Ninčević-Lesandrić, koja u pravilu potakla to na način da je nedavno dala intervju za jednu televiziju, pa je kroz to provukla temu poduzetništva. Koliko smo svjesni da je to tako, evo, možemo to na neki način okrenuti i u našu korist. Međutim, svjesni smo da je u kampanji za izbor predsjednice, kad je izabrana gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, većina medija se bavila njenim izgledom, dužinom trepavica, frizurom, što je zapravo na neki način čisti dokaz ovo što ste rekli. Dok recimo, koliko se radi o muškim kandidatima, to nikad nije bio predmet razgovora. Ali zašto je tako? Kroz povijest, još od kad se Kleopatra kupala u kozjem mlijeku za ljepotu,
Znači, postojali su načini uljepšavanja. Kroz povijest smo imali muškarce koji su ukrašavali, pa imali smo Francusku, imali smo perike, imali smo šminku. Trendovi su se mijenjali, ali ono što je isto jest da, pogotovo evo u Dalmaciji, ako smo u Splitu, to je isto jedan pojam i kultura društva. Znači, uljepšavanje i pojam ljepote utječe na naš nekakav osjećaj zadovoljstva. Međutim, to znači i čistoću i higijenu i sve ostale osjećaje, ali ne smije biti predmet rasprave kad govorimo o struci. Znači, ukoliko imate primjeren način odjevanja, nažalost postoje određeni diplomatski propisi, postoje određeni protokoli s kojima morate biti upoznati, ali koliko evo želite doskočiti, možete na taj način i poslati poruku. Koliko vam je to evo značajno. Tako da ono sve što je negativno ponekad možemo pokušati okrenuti i vlastitu korist. Marija, moramo sada nekako se okrenuti drugoj temi. Zaista ne bih htjela da prođe emisija, da o tome ne popričamo, barem malo žene u znanosti. Naime, vi ste u znanosti, nedavno ste i napredovali i stalno radite na sebi. Sve više žena završava fakultete, čini mi se i sve više profesorica, znanstvenica. Je li to znači da ipak idemo u jednom dobrom pravcu i da barem u tom polju je ravnopravnost barem donekle dosegnuta? Itekako je dosegnuta, to sam već jednom izjavila, ali mislim da ukoliko pogledate web stranice nema boljeg načina od istraživanja na taj način, možete vidjeti da je sve više žena upravo u znanosti. Slično je i u obrazovanju, učiteljica, profesorica, tako da evo mislim da će uskoro tu muškarci trebati zaštitu i nekakvu vlastitu ravnopravnost kako smo krenuli. Dakle, znaju se često u tom smislu našaliti, međutim što je? Pitanje je da od onog trenutka kad kreće razvoj žena, opet se vraćam na ono predavanje, kad su dobile pravo na obrazovanje. Pred otvaranjem prvih gimnazija u 19. stoljeću, pa kroz 20. stoljeće liceja, nekoć su bile isključivo ženske, pa smo došli do miješanih gimnazije i poznajemo sad sveučilište i fakultete kakvi su danas, od tada kreće ta prisutnost. Tako da žene u znanosti su neovisne. Vi u znanosti nemate limit, nemate onaj strop ili stakleni strop kako se to inače vidi u poduzećima kada žena imate u middle managementu, ali onim najvišim strukturama, upravama, praktično da ih nema. Ovisite isključivo o sebi. Znači, o vašoj želji da pišete, da radite, a vjerujte mi, ja uvijek nosim nekakve knjige, uvijek čitam, uvijek pišem, uvijek mi je laptop nekako ured za van i meni upravo odgovara taj jedan fleksibilni način radnog vremena. Koje, evo, rekli bi moje obitelji, nikad ni ne prestaje i to je istina. Priznajem, posipam se pepelom. Ekonomija je vaša baza, recimo to tako, ali vi ste se odlučili usmjeriti u neka druga područja, neke druge grane, informacijska sigurnost, primjerice. To mi se čini da u Splitu nemamo baš puno stručnjaka koji se bave tom temom. I nije bio jednostavan put. Tu ste u pravu jer obično vas ljudi žele ukalupiti. Znači, ukoliko sam završila ekonomiju, ja bih trebala magistrirati doktorat ekonomije. Istina, magistrirala sam ekonomiju u Zagrebu, tada magisterij znanosti je bio nužni korak prema našem ugovoru o radu na sveučilištu, sad je samo doktorski studij, informatički menadžment, koji vam je bio interdisciplinaran i bio je miks informacijskih tehnologija i menadžmenta samog po sebi. Meni se to činila izvrsna ideja i tad još u Splitu uopće nije bilo. Ja sam vam prošla onaj autobus bez autoputa preko Knina, otrpavali su nas od snijega, pa kašnjenja, ne znam što sve ne, međutim, voljela sam taj smjer. I onda mi je 2007. palo na pamet da bih mogla doktorirati zaštitu osobnih podataka, ali ne na ekonomiji, nego na filozofskom fakultetu. I to je bilo onako, na prvi moment, šok, jer obično teško i prihvaćaju, dakle, mentori, neko ko ne dolazi konkretno iz tog polja i sa tog fakulteta. Profesor Miroslav Tuđman, meni je uvijek drago reći, imali smo tada izvrstan razgovor, me prihvatio. Nakon 2 sata propitivanja da li imamo zajedničke teme, najteži ispit u životu. Od tada je krenulo moje istraživanje, evo, nakon toliko vremena sam se zaista našla u informacijskoj sigurnosti i usvojila sam, zahvaljujući komentoru profesoru Čizmiću, ona područja iz prava. Znači, danas vam je ključno i vjerujem da, evo, koliko me slušaju i mladi, interdisciplinarnost. Ne biti samo zarobljen u jednom polju, u jednoj stvari, jer svi današnji trendovi idu na razumijevanje i na timski rad. Ali mnogi se opiru tome. Opiru se i vjerujem da je teško, jer promjene su teške. Teško da možete
nekome objasni da bez obzira što mi se opiremo ili smo tradicionalno odgojeni, da će se neke promjene u znanosti nužno dogoditi. Jer vi morate, da biste danas radili kvalitetan projekt, imati i ekonomista i pravnika, ali na neki način neko ko će izraditi taj softver i tu aplikaciju. Bez toga, bez te suradnje, teško da projekt može opstati. Ekonomist će urediti troškovni dio, projektni dio, sve ostalo. Pravnik će onaj pravni dio, evo zaštita osobnih podataka je sad ključna tema, sve privole, sve pravne dokumente, a onda na kraju krajeva sve to neko mora pustiti na tržište. Da, pa ovo je zapravo odličan uvod za moje iduće pitanje. Koliko znam, vi ste se dali u poduzetništvu. Evo, sad kad sam došla do zadnje stepenice, dakle, prof. RSC, godinama radim edukacije, godinama organiziram konferencije i onda sam primijetila da u pravilu me zanima taj aspekt kroz poslovno savjetovanje. I mislim da je to jedan modus gdje dobijamo svi. Jer biti samo teoretičar, neko ko je na sveučilištu i ko priča isključivo ono što zna iz knjiga, mislim da je prošlo i nekako prošlo vrijeme. Tako da moj dio, još uvijek sam zaposlenik fakulteta, bilo tko može osnovati jednostavno društvo s ograničenom odgovornošću, ono po zakonu i ne treba zaposlenike, ali u pravilu uredno plaćate državi porez. Dakle, država uvijek dobija. Znači, od svakog mog projekta, od svakog mog ugovora o vanjskoj suradnji na sveučilištu, primjerice sad u Mostaru, evo to mi je najnoviji podvig i to mi je osobita čast da su me pozvali kao vanjskog suradnika pa do veleučilišta. Znači, stičete nova iskustva, upoznajete ljude, ali ono što je meni bitno, što ulazite i vidite kako izgleda primjena, znači, informacijske sigurnosti i njena implementacija, pogotovo kroz ovu novu uredbu, opću uredbu o zaštiti podataka, isključivo na terenu. Da, jel nam možete evo u dvije rečenice otkriti možda na što ste ostavili naglasak ili ćemo ekskluzivu imati drugi put? Možda nekakav projekt? Dakle, najnoviji projekti su u pravilu vezani uz poslovno savjetovanje GDPR-a, ali i pametne tehnologije i digitalnu transformaciju općenito. Jer vjerujem da gradovi kako je poznajemo danas, znači isključivo na način da nisu temeljeni na tehnologijama, su prošlost. I sama strategija Europske unije jest razvoj smart cities, odnosno pametnih gradova, na način da se poveća učinkovitost, da se poveća kvaliteta života građana i da se smanje troškovi u dugom roku. Dobro, mislim da smo sve razumjeli. Profesorice Boban, evo za kraj pitanje, vjerojatno premalo vremena za odgovore, ali moram vas to pitati, ono klasično pitanje, usklađivanje privatnog i poslovnog. Vi zaista ste preuzeli puno poslovnih obveza. Je li to znači da u jednom trenutku pati obiteljski život? Vjerujem da se sve događalo u fazama. Dok su djeca manja, nekako više vremena provodite kod kuće. Međutim, vjerujem da su oni sad i samostalni. Mislim da nekad jedva čekaju da me nema na određeno vrijeme, onako se malo našale, ali u svakom slučaju vjerujem da to ovisi isključivo o osobi, o našem osjećaju. Svaki novi dan je novi podvig. Lagala bih kad bih rekla da možete unaprijed sve isplanirati. Ima nepredviđenih okolnosti, telefoniranja, srećom, pa danas imamo mobitele, imamo grupu na WhatsAppu, praktično komuniciramo i mislim da je ta komunikacija, dogovor, razgovor, usklađivanje ključno. Svaka obitelj mora funkcionirati tako, a što se tiče moje, uistinu imaju veliko razumijevanje. Jer da nema njih i da nema njihove potpore, supruga i djece i naravno moje šire obitelji, od roditelja pa do supruga i roditelja, ne bismo ni mi funkcionirali ovako kako funkcioniramo i na tome sam ih zahvala. Profesorice Boban, hvala vam lijepo što ste bili naša gošća. Radujemo se razgovoru s vama i na neke druge stručne teme. Ovaj put su žene bile u fokusu, ali bit će i ovih drugih stručnih tema. Hvala vam lijepo što ste bili naša hvala gošća. Hvala lijepo na pozivu. Shouldn't be here, girl. Go back to your little life. Enjoy your takeout and your roommates and your bike. Don't look for answers. Go back. Go back. Do you really think you can survive this? I do. Rider. You really want to do this? You messed with the wrong family. Od 14. ožujka u Sinestaru.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalescima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Prijevoznici, obrtnici, poljoprivrednici, gume za vaše kamione, traktore i radne strojeve nudi vam povoljno. Ratar Osijek, dostava u 24 do 48 sati, telefon 031 586 140. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Dobrodošli natrag u Osvrt. Mi nastavljamo emisiju s idućom temom, utjecaj medija na djecu. U studiju nam se pridružila psihologinja Žana Pavlović. Dobro večer, dobro nam došli u emisiju Osvrt. Dobro večer i hvala vama na pozivu. Pa idemo odmah u glavu, utjecaj medijski na djecu. Kako mediji zapravo utječu, psiholozi to vrlo dobro znaju. Ima jako puno istraživanja o utjecaju medija na dječji razvoj. Trebalo bi nam jako puno vremena da obuhvatimo sve te teme. Naravno, mediji mogu imati pozitivan utjecaj, ono što se ponekad i zaboravlja. Znači, putem medija možemo otići, upoznati mnoge ljude, možemo otići u neke krajeve na koje fizički ne možemo. Mogu imati edukativnu, informativnu ulogu, to je nešto što je zapravo preporučljivo. Ono što nas, pogotovo nas, psihologe više zanima, to je ovaj negativan utjecaj medija, a pogotovo prekomjerno korištenje ili konzumiranje svih medija, osobito interneta, kao vrlo moćnog medija i televizije također. Da, zaista djeca danas na raspolaganju imaju mnoštvo medija. Je li vi možete izdvojiti, nekada je to bilo, televizija je bila glavni problem. Uvijek se govorilo, djeca trebaju što manje gledati televiziju, a čini mi se da danas je televizija zapravo najmanji problem pokraj toliko mobitela, tableta, laptopa, ekrani su na sve strane.
Nekad je to bila samo televizija, a danas je to i televizija, i laptop, i mobitel, i tablet, i tako dalje. Ja obično kad roditelji dođu kod mene, ja ih pitam koliko dijete provodi ispred ekrana, ali zbrojite mi sve te ekrane mm-hmm. koje imate kod kuće i onda mi dajte neku zbirnu, okvirnu minutažu ili u satima koliko. Naravno, djeca do treće godine uopće pedijatrijska društva ne preporučuju djeci do treće godine uopće bilo kakav ekran. Tako da je to nešto što jako utječe na razvoj mozga još u toj dobi, a znamo da taj razvoj do treće godine zapravo nije ni završen. Djeca do preškolske dobi imaju negdje koncentraciju oko 30 minuta, pa prema tome ne mogu jako dugo niti nešto gledati. Da ne govorim o utjecaju video igrica, nasilnim sadržajima pornografskog sadržaja, materijale i tako dalje. Vrlo, vrlo moćan medij. Da, evo rekli ste do 3 godine, a čini mi se da ne znamo primjer nekakav u svojoj okolini, da zaista dijete do 3 godine opet ne konzumira neke sadržaje. Mislim da roditelji svi znaju da to ne bi bilo dobro, ali opet se to nekako događa. Teško je to izbjeći. Meni se čini po mom iskustvu da roditelji još uvijek nisu svjesni koliko mediji, nisu dovoljno svjesni koliko mediji mogu utjecati na razvoj djece. I to im treba jako puno isticati. U tome možete pomoći upravo vi koji pišete i radite na ovu temu i razgovaramo na ovu temu, da zapravo su mediji nešto što treba konzumirati. Ne možemo ih izbaciti iz svojih života, niti bi to bilo u redu, ali ih treba koristiti dozirano. Dozirano. Što bi to zapravo bilo po vama? Koliko je to? Evo, vrlo konkretno. Znači, za djecu preškolske dobi do 30 minuta dnevno najviše. Ako, recimo, dijete provodi 5 sati dnevno ove rane i preškolske dobi, rane školske dobi, onda je moguće da razvije neki od oblika ovisnosti o medijima. Danas u svijetu otvaraju i prave klinike koje se bave ovom vrstom ovisnosti. Mi još uvijek nemamo kao klasifikaciju poremećaja nešto što bi zvali ovisnošću o medijima. Međutim, već u našim psihijatrijskim odjelima i dnevnim bolnicama se javljaju pacijenti koji su zapravo osobe koje su zapravo ovisne o medijima. Da, a vi radite zapravo u jednom dječjem vrtiću. Jeste tamo možda osjetili da djeca kada dođu u vrtić ne mogu se odviknuti zato što ne mogu gledati nešto što inače žele, imaju neke ispade? Na sreću u toj dobi još uvijek ne razvijaju pravu ovisnost, ali razvijaju nešto što im utječe na neke svakodnevna ponašanja. A tek kad dijete se negdje počne odvikavati od nekih svakodnevnih stvari, odnosno počne se ponašati na neki drugačiji način, onda primijetimo zapravo da je ovisno o internetu. Kad počne zanemarivati neke svoje obaveze, ne održavati higijenu, kad počne slabiti u ovim socijalnim kontaktima, kad su mu draži osjećaj da pređe nekakav nivo u nekoj igrici nego igrati se s prijateljem, onda je to zabrinjavajuće. Da, neki roditelji možda smatraju da je to samo faza prolazna, a često možda i je zapravo. Kako to razlikovati? Znamo da djeca i mladi prolaze kroz te razne neke faze, možda se i žele u nekom trenutku povući i ući u svijet tih igrica ili takvih sadržaja. Djeca preškolske dobi ne razlikuje zapravo stvarni život od virtualnog života. I to je ta opasnost, jer da oni ne uđu potpuno u ovaj virtualni svijet. Ja sam u praksi imala dječaka, doduše 9 godina imao, koji zapravo je živio u svom virtualnom svijetu, iako ga bilo teško izvući iz tog svijeta. Jedino sam mogla s njim raditi i komunicirati na način kad bih ja ušla u tu njegovu igricu i onda bi počeli komunicirati, onda bi ga izvlačila, terapijski radila s njim na način da ga negdje osvijestim što je zapravo to virtualni, a što stvarni svijet. I to je onda opasno. Kad djeca zapravo počnu
zanemarivati svoje obaveze, počnu zapravo više su usmjereni na igrice, na kompjuter, na laptope, a ne žele se igrati s prijateljima. To vam je jedan prvi od simptoma. Često što vidimo, recimo na rođendanu ili na nekom, kad su više djece na okupu, onda jedan pored drugoga sjede i igraju igrice ili se dopisuju s nekim, a da međusobno ne razgovaraju. I odrasli isto, sve više i više. Da. Ali evo, što se tiče djece, kako može uopće doći do te ovisnosti? Je li, možda su neka djeca još podložnija ili je to splet nekih okolnosti? Zato što vam je zapravo u tijekom igranja videoigara mozak bombardiran izuzetno, izuzetno jakim podražajima. Jer u svim tim videoigrama se traži zapravo da vi budete brzi i jako koncentrirani. I nakon lude vožnje autom, ne znam, ubijanja, nakon takvih nekakvih aktivnosti, djetetu je vrlo teško izaći iz tog virtualnog svijeta u ovaj stvarni, jer su u stvarnom svijetu stvari puno sporije, puno blažeg intenziteta i naravno da se javlja neki vid dosade, a u virtualnom svijetu je to puno brže, intenzivnije. Mozak se navikne na takve stvari. I to su vam onda prave ovisnosti. Samo što ovdje nije ovisnost o nikotinu, o opojnim drogama, nego je ovisnost o nečemu drugome. Evo, spomenuli ste taj primjer iz svoje prakse. Kako je se to završilo? Je li pozitivno ili je to još u tijeku? Pozitivno. Mm-hmm. Pozitivno se završilo. Znači, može se. Što su manji, valjda je i lakše. Ili to ne mora značiti? Što se prije djeluje, mm-hmm, zapravo, onda je i lakše. Naravno, to dijete nije imalo samo taj poremeć, mm-hmm, imalo je puno drugih stvari. Na tome se još uvijek radi, ali to je smanjeno. Uz jednu dobru suradnju s roditeljima, naravno. Da, pa evo, uloga roditelja. Da, zapravo, mi ovo sve govorimo o djeci, ali djeca naravno neće gledati ovu emisiju i neće razumjeti većinu toga. Tako. Roditelji su ti koji moraju promišljati o tome. Što kada vi nekima možda i kažete da mislite da djeca imaju neki problem, baš tako uvjetovan pretjeranom izloženošću nekakvim medijskim sadržajima, neovisno o kakvima je riječ, kako oni reagiraju? Je li priznaju, je li mi neugodno, jer znaju da možda ipak djeca su previše? Pa, kao što sam malo prije rekla, roditelji baš nisu svjesni koliki je utjecaj medija danas, koliko je to prisutno i koje sve posljedice može imati na dječje ponašanje, počeš i od onih zdravstvenih, sve više djece koje pretilo, sve više djece koje nose očale radi korekcije vida, upravo radi stalnih tih naprezanja prilikom video igrica i drugih medijskih sadržaja. Sve više djece koje se slabo kreću, kriva im je kralježnice, tako. Pa da kad negdje razgovarate s njima i negdje ih suočite s time, onda ih dobijete na suradnju. Nisu toliko veliki otpori, ali to je nešto što traje. Nije vezano za samo jedan razgovor. A nekakvi pozitivni medijski utjecaj? Ne možemo reći da je sve nužno negativno. Postoje razni edukativni sadržaj, zabavni, ali na dobar način zabavni. Djeca se mogu zaista informirati točno onoliko koliko je potrebno njihovom uzrastu. Mediji također mogu imati jedan pozitivan utjecaj, sami ste rekli. Dakle, mogu djeca naučiti razne vještine, mogu naučiti strani jezik, mogu se senzibilizirati za pomaganje, za nekakve projekte, puno toga što mogu pogledati na televiziji. Naravno, sve što je u skladu s njihovom dobi. Naravno, treba izbjegavati ove, ja sam osobito mm-hmm, sam negdje uvijek koristim priliku da roditeljima kažem da izbjegavaju emisije reality show i tako nekakve koje zapravo nisu ni dozvoljene za djecu, ali ja znam da ih djeca gledaju jer ostaju budna do kasno u noć.
ili recimo imaju televiziju u svojoj sobi, što isto tako nije poželjno, jer onda nije ta televizija pod kontrolom roditelja. Dobro je zapravo sve što se gleda, sve što dijete gleda, pogotovo rane školske i preškolske dobi, da to čini zajedno s roditeljem. I onda je to jedna interakcija što se gleda i ako se gleda recimo jedan dječak, jednu utakmicu i tako s tatom, to je da pače jako poželjno. Da, evo, kada smo već nekako se dotakli roditelja i tog medijskog utjecaja na djecu, ja bih to povezala i s temom koliko roditelji možda nepromišljeno danas stavljaju neke sadržaje na internet koji se tiču njihove djece, a mogu se danas sutra poprilično im odbiti od glavu i da ne bude to dobro po djecu. Mogu se zloupotrijebiti zapravo. Ja bih rekla, uvijek koristim priliku sada da kažem da se roditelji budu vrlo oprezni sa stavljanjem i fotografija i podataka koje su direktno vezane za samo dijete, u koju školu pohađa, koje hobije ima, gdje živi, fotografije negdje gdje su djeca obnažena gotovo skroz bez odjeće. Jer moramo biti svjesni da kad jednu sliku stavimo na internet ili na društvenoj mreži je objavimo, mi više nemamo kontrolu nad njom. I zato je to jako važno. Ne znamo gdje ona može završiti, što može se sve napraviti od nje. Da, pa zapravo evo s time možemo završiti ovaj naš dio. Ovoj temi bi se mogla napraviti jedna cijela emisija i predlažem zapravo da je napravimo. Hvala vam puno što ste bili naša gošća i radujem se nekom drugom susretu opet vezano za dječju psihologiju. Hvala vam lijepa. Hvala vam na prilici. Osobe sa psihičkim smetnjama često su diskriminirane, neovisno jesu li zbog takvih smetnji stekle pravo na invalidnost. Upravo o toj temi razgovarali smo s predstojnikom klinike za psihijatriju KBC-a Split, doktorom Trpimirom Glavinom. Doktore, zadnji put o ovoj temi smo pričali prije, čini mi se, neke 2 godine, manje više. Tema zaista kompleksna, o tome možemo i posebnu emisiju, ali evo imamo na raspolaganju ovako 10 minuta. Što vam se čini, je li se nešto promijenilo po pitanju osoba koje su stekle invalidnost zbog psihičkih smetnji u to vrijeme? Kako biste vi ocijenili odnos društva, okoline, a i njihove same percepcije o sebi? Sad bih ja mogao onako političkim rječnikom kazati, to je vrlo kompleksno pitanje i bit će, ja vjerujem, dok je svijeta i vijeka da će biti kompleksno, jer je odnos prema psihičkoj psihijatriji nosi jedan svoj misterij, jednu enigmu i ja duboko vjerujem da će nositi dugo, dugo vremena. Međutim, činjenica je da se u našoj civilizaciji stvari u tom smislu mijenjaju, pa se mijenjaju dijelom i kod nas. Međutim, neke predrasude u odnosu na ljude sa mentalnim smetnjama, kako danas zakon to kaže, ili ljude sa psihičkim smetnjama, to je jedna vrlo široka kategorija. Dakle, mi moramo tu razlikovati nekakve predrasude koje vrlo često ljudi definiraju da kada je čovjek ima nekakvu psihičku smetnju, govorim u kontekstu teže psihičke smetnje, da je po nekom automatizmu i invalidan. Invalidan u smislu radne sposobnosti ili nekakvo socijalno funkcioniranje i tako dalje. Što je apsolutna neistina i jedna velika nepravda ili, kako to obično kažemo, nekakva stigma, nekakva označenost takovih ljudi. Ja moram u svojih 27 i više godina bavljenja ovim pozivom to posvjedoči da to doista tako nije. Dakle, i najteža duševna bolest, koju zovemo skizofrenija, ona sama po sebi ne znači, odnosno čovjek koji dijagnosticiramo sa takvom bolešću, ne znači sam po sebi da je on u jednom kakvom apsolutnom kontekstu invalidan.
Dakle, to nema apsolutno nikakvog smisla. To je otprilike, recimo, premda to je kronična bolest, ali to je da kao da kažemo, ne znam, da neko ko ima astmu i ko ima nekakvu kroničnu drugu bolest, nekakve reumatske bolesti, da ga odmah proglasimo na ovaj ili onaj način invalidni. To definitivno nije istina i tu moramo biti vrlo, vrlo pažljivi i mijenjati taj odnos prema. Znate, ja puno puta to znam kazati, kad se prvi put spomene riječ psihijatrija, onda je prva asocijacija upravo na najtežu duševnu bolest. Međutim, u psihijatriji definitivno imamo i bolesti stanja u kojima smo se svi u jednom trenutku u životu sigurno našli. Druga je stvar, da li to pitanje intenziteta, da li tu treba intervenirati, da li se treba javiti psihijatru i tako dalje. Tako da, ovaj generalni odnos invaliditeta i duševne bolesti, on nije jednoznačan. I on ne pretpostavlja u startu nešto što je definitivno. Pa makar ta bolest duševna imala svoj kronicitet, kao što ga ima, recimo, šizofrenija kao bolest koju najčešće vežemo uz tešku duševnu bolest. Ja. Možemo li onda govoriti da je riječ o malim postocima zapravo osoba koje zbog takve jedne bolesti su na koncu zaista onesposobljeni da rade, primjerice, puno radno vrijeme i da na taj način i brinu o sebi, o svojim nekakvim potrebama, uzdržavaju sami sebe? Gledajte, ovo doista ste rekli, ne jedna emisija, nego bi trebalo puno emisija za obrazložiti, pogotovo gledateljstvu, ljudima koji su izvan medicine, izvan psihijatrije, psihologije i tako dalje, o čemu se radi. Dakle, mi ovako znamo tepat, kad govorimo o teškom duševnom bolesti, evo, ponavljam ponovno primjer šizofrenije, da je to bolest sa 1000 lica. Dakle, svaki čovjek sukladno svojoj strukturi nosi tu bolest. Na različite načine manifestira. Ona ima nekakve svoje odrednice koje definiraju bolest kao bolest. Jel? Ali je činjenica da sama bolest, jel? Sama bolest po sebi, ona ovisno o tome kada se manifestira, će definirati i odnos prema radnoj sposobnosti, prema socijalnom funkcioniranju, prema uopće generalnom životnom funkcioniranju. Jer ako ta bolest, mi je zovemo bolest mladih, ali ako ta bolest krene u ranijoj životnoj dobi, onda je za vjerovati da će ta osoba, pogotovo ako ima brzi tijek, da nažalost neće završiti nekako u školu, da će, znači, ići će negdje ono što bi se reklo rubno u socijalnom i životnom kontekstu i tako dalje. Međutim, imamo primjera gdje ljudi se razbole od teške duševne bolesti u kasnim 20-ima, pa i u kasnim 30-ima godinama, gdje su stekli već akademske titule i tako dalje. Gdje, evo recimo, još jedna od predrasuda je da ljudi sa teškim duševnim smetnjama da nemaju nekakvi značajniji intelektualni potencijal, što je apsolutna neistina. Dakle, ja poznam izniman broj teških duševnih bolesnika, evo, to je neki 1% populacije, znači recimo negdje 2.500 u našem gradu ljudi boluje od te teške duševne bolesti, koji su britki intelektualci. Ta jedna od posljednjih psihičkih funkcija koja se destruira u toj nesretnoj bolesti je praktički inteligencija. Dakle, ima ljude koji su doktori znanosti, jeli, koji su ljudi koji su poligloti, govore po 5-6 jezika i tako dalje, prevode, možda je vaš ili moj susjed, jednako tako šizofren bolesnik, ali ga praktički ne prepoznamo, jer danas i medicina i psihijatrija su ipak došle do jednog razvoja i lijekova i odnosa prema, dakle, gdje možemo tu bolest na neki način, ako je na vrijeme hvatamo, staviti u nekakove kvalitetnije okvire, kao, evo, malo prije sam spomenuo astmu, kao ja sam, ako se čovjek drži nekakovih regula, nekakovih principa liječenja, onda je zasigurno da će ta cijela priča drugačije izgleda nego kod nekog drugog ko se tako ne ponaša. Jel? Tako da, opet, sad se vraćam na ovaj stigmatski dio odnosa prema psihijatriji. On je u startu negativan. A ja puno puta znam uvjeravati ljude da će ljudi koji percipiraju svoje psihičke smetnje, koji imaju svoju svjesnost, pogotovo kad su pod terapijom, kad su pod jednom kontrolom, oni će se puno više angažirati da pokažu sebe, da pokažu da mogu, jel?
i hoće i da mogu. Naravno, ima primjera s jedne i druge strane lepeze u cijeloj situaciji. Kao u svemu. Znači li to zapravo da sustav mora jednako brinuti i onima koji su tek na početku, bilo da je riječ o mlađim ili starijim osobama, da iskoriste svoje potencijale, da se jednostavno nastave razvijati, da im se naravno pomogne na najbolji mogući način, kao i one koji možda u nekoj kasnijoj dobi obole i dobiju takvu neku bolest. Sad je to pitanje koliko je naš sustav u Hrvatskoj jak. Znam da vi imate jako puno posla, niste samo vi uključeni u to. Ima tu još brojne institucije kod koje te osobe moraju ići, tražiti svoja prava. Kod nekih će možda dobiti pravu uslugu, a negdje će naići na zatvorena vrata. I onda je pitanje, ako vi radite dobro, hoće li se to na kraju isplatiti? Da, da. U biti ste i postavili pitanje i odgovorili na pitanje u jednom širem smislu, jer doista je insuficijentna ta posljebolnička skrb. To je točno. Ona je doista insuficijentna, pogotovo kad čovjek pogleda po svijetu kako se to organizira, ta takozvana komunalna ili socijalna psihijatrija, znači različite institucije koje će poslije bolnice, poslije one akutne faze, uz obitelj, jeli, ako idemo onu najbolju varijantu da i bolesnik ima obitelj, pa da ima tu jednu podršku, gdje će i takova izvanbolnička skrb dati maksimum. Nažalost, kod nas je to tek na nekakvim počecima, ali moramo, ne želim pravdati, ali je nešto što je činjenica, da je jako malo ljudi angažirano u sustavu mentalnog zdravlja. To je apsolutna činjenica. Ovo je zgoda negdje da naglasim i kažem, pogotovo naša županija u kojoj živimo, koja je negdje nešto manje od pola milijuna ljudi. Dakle, ova institucija ili ova sada naša klinika za psihijatriju sa 20, praktički sa 23 psihijatra i u kolegiji još sa psiholozima, socijalnim radnicima i tako dalje, znači tu nas je negdje oko 30-35, praktički smo mi jedini koji skrbimo ne samo o akutnoj psihijatriji, akutnim psihijatrijskim smetnjama bilo koje vrste, nego kompletnu cijelu priču praktički, jer nema izvan sustava, mi smo izgubili praktički sekundarnu specijalistiku. Prije bilo, sjetit će se stari gledatelji, Centar za mentalno zdravlje pri Domu zdravlja našem splitskom, koji je šaptom pao tamo negdje 94. po različitim okolnostima, to sad nemamo vremena za elaborirati, i praktički je ova bolnica i sve klinike i institucije unutar ove bolnice su ostale i opća bolnica, i županijska bolnica, i klinički bolnički centar koji treba razvijati nekakvu visoku medicinu i tako dalje. I to je jedna apsurdna situacija. Znate, to je, ja uvijek govorim tako da je psihijatrija i status naš u tom cijeloj priči paradigma za cijelu bolnicu. Dakle, definitivno najopterećeniji u cijeloj državi, to stalno negdje vićemo, galamujemo i govorimo, a onda, evo, kažem, vraćam se, to se reflektira i na psihijatriju, tako da mi praktički u Splitu ima tu nešto, ja ne želim obezvrijediti rad nekih udruga i tako dalje, ljudi krasni koji volontiraju, koji žele nešto pomoći, ali nema strategije, ili nema strategije, odnosno, ja bih rekao da ima strategije, dakle, ne treba tu otkrivati nikakvu toplu vodu, ali nemate ljudi, nema kadra, evo, to je. Onda možemo i na ovaj način možda pomoći, pa za kraj da vi pošaljete poruku našim gledateljima koji su u kontaktu možda s takvim osobama, mogu im pomoći, mogu ih možda preporučiti za neki posao, evo i za poslodavce. Apsolutno, ja moram kazati jednu stvar, možda će sad ovo biti malo pretenciozno, ali nema straha, ne treba se ljudi bojati, plašiti. Jeli? Dakle, oni jesu ljudi sa određenim psihičkim smetnjama, pa i mi smo, ponavljam ono što smo na početku kazali, koji smo sigurno nekad osjetili nekakvu duševnu patiju, nekakvu psihičku bol, i vrlo dobro znamo što to je. Dakle, tako i ovi ljudi koji imaju teške probleme psihičke, koji idu u neki kronicitet i tako dalje. Ako su ti ljudi praktički pod kontrolom, ako su ti ljudi ono što mi zovemo u remisiji svoje bolesti, kao astmaš koji ga ne guši, koji neće on trčati i neće se baviti atletikom, jeli, ili ne znam, radi neki teški fizički posao, ali ako nema akutnu fazu, onda to su ljudi apsolutno kao i svi mi drugi. I dakle, u samom neposrednom kontaktu sa tim ljudima, a da ne govorim kada im dajete mogućnost da rade, opet naglašavam, ti će se ljudi puno
rekao bih ovako, puno više angažirati, dati svoj maksimum da pokažu da mogu. Nažalost, na određen način ta stigma koja se nosi, ja bih rekao prvenstveno je to strah okoline, jeli, koji je nebrojeno puta neopravdan. On ima možda svoju opravdanost u akutnim fazama, kad mi vidimo da je neko praktički ne vlada sobom, da je u nekakvom psihotičnom, teškom stanju. To je jedna stvar. Druga stvar kada su ljudi apsolutno u jednom stabilnom stanju. Tako da tu stigmu negdje stalno treba razbijati, pa onda jednom, ne znam da li ste vi ili da li je naš kamerman ikad razgovarao recimo sa jednim teško duševnim bolesnikom. Vi ćete možda reći nisam, a ja vas uvjeravam da vjerojatno možda jeste, ali niste uopće znali da se radi o nekoj osobi koja nosi tako tešku bolest. I hvala vam što ste baš to rekli. Na kraju vjerujem da će naši gledatelji malo sad razmisliti o ovome svemu što ste rekli. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vam i poštovanje svima. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite nas i za tjedan dana. Laku noć.